Još jedan put dobar večer. Razmišljajući kako da predstavim opsežnu knjigu Nedeljka Mihanovića Tuđmanova baština, učinilo mi se da je najbolji način usporediti ju s velikom retrospektivnom izložbom koja se otvara grandioznim povijesnim kompozicijama s temom političkih zbivanja u 20. stoljeću. Iz te prve dvorane posjetitelj stupa u središnji prostor gdje je majstorski naslikan portret prvoga hrvatskog predsjednika. On je u toj dvorani sam i ponešto osamljen kao što je bio i u životu, odlučan da usprkos svim nevoljama i otporima svjetskih i europskih versajskih nepomičnih klišeja, usprkos srpskoj svetosavskoj mitomaniji i agresiji, stvori slobodnu suvremenu hrvatsku državu. U sljedećem dvorani posjetitelj može vidjeti portrete silnika i nasilnika, političara i deantera iz demokratskog svijeta, koji su nesretnu Jugoslaviju čuvali kao oko u glavi, a odmah pokraj su njihovi srbijanski ljubimci i ostali jugoslavenski i protohrvatski trabanti. Prilično velika susjedna dvorana ispunjena je Tuđmanovim opomentima u Hrvatskoj, koji su naslikani vjerno i pomalo bošovski karikaturalno, kao fantazmagorična skupina smušenjaka nedoraslih povijesnom trenutku. Prava zabava za likovnog i literarnog sladokusca slijedi u dvorani s portretima naoko odanih Tuđmanovih sljedbenika, koji su ga izdali ili ispali iz velike igre na razne načine, prevrtljivci, mrzitelji i prodane duše. Nešto je skromnija dvorana u kojoj su izloženi časni politički ljudi iz toga vremena. Iz manje sobe s prigušenim svjetlom koje je prikladno tadanjoj podloj medijskoj sceni i sadašnje. Posjetitelj se stubama penje na kat gdje se nalazi drugi dio izložbe pod posebnim naslovom Rasuta Tuđmanova baština i gdje na slikama u tamnim tonovima defiliraju dekonstruktori samostalne hrvatske države, pristaše crvenoga fašizma i ubojice hrvatskoga nacionalnog i kulturnog identiteta, koji na početku 21. stoljeća vraćaju Hrvatsku u 18. godinu 20. Retrospektiva je tako vječno postavljena da čovjek na izlazu ostaje zaprepaštenim i ima potrebu vratiti se na donji kat u Tuđmanovu dvoranu, te tek tada može shvatiti svu veličinu, ali i tragični usud autora moderne hrvatske države. O Tuđmanovoj ulazi Mihanović ne dvoji i slaže se s Franceskom de Sanctisom, koji kaže da je za uspostavu države potrebno stvaralačko djelo jednoga čovjeka, a za upravljanje državom suradnja sviju. Ne dvoji ni o Tuđmanovim neprolaznim zaslugama, koje ne može poništiti vlade Špasa u ovo vrijeme kulta balzamiranog trupla titoističkih ideala. Navodi Kuliđa koji veli kad nestane duboko poštovanje nacije prema njezinim velikanima, nestat će i slava nacije. Mihanović ne piše iz druge ruke, nego kao inteligentni sudionik hrvatskoga preporoda, poznavatelj ljudske prirode, povijesti, umjetnosti i nadasve hrvatskoga jezika, kao intelektualac s poljičkim slobodarskim korijenima, svoje sklon ironiji i zapažanju skrivenih karakternih svojstava. Pa kada takav čovjek koji je prije Tuđmanove ere visoko podignuo barijak osobnog i nacionalnog integriteta, kada takav čovjek dakle prisnažuje pred povješću i potomcima da je Tuđman bio odvažna savjest i bistra svijest nacije, da je Hrvatsku i hrvatski narod volio iznad svega, treba mu vjerovati. Kao i kada točno govori da je Tuđman upravo rijetko kome povijest podmetnula toliko besmislenih prepreka i patosnih otpora. Doktora Franju Tuđmana, preceptora i defensora Kroacije, nisu nagrizali napori na putu do cilja. Nije mu stalnu sjetu izazivala bitka s bjelosvjetskim šarlatanima i srpskim barbarima, nego već na politički hrvatski okoliš,
ne samo oporbeni, te je zajedno s Bertoldom Brehtom mogao reći tigrovima izbjegoh, stjenice na hrani, udesiše me mediokriteti. Na toj tezi koja je uglavnom točna, Mihanović prelazi iz dvorane u dvoranu u otvorenoj dramaturgiji svoje knjige, vraća se u daleku prošlost kao poznavatelj hrvatske političke i narodne odiseje, ali i raskošne hrvatske kulture, no prvenstveno slika, crta i karikira suvremenike i suvremenost, triumfalno finale prošloga stoljeća i nove kobne zablude s početka ovoga u kojemu sada živimo. Mihanović nije apologet, a nije ni zajedni portretist Tuđmanovih antagonista koji su u odsutnom času hrvatske povijesti umovali, mudrijašili, strahovali i oklijevali. Da je rečenima prepuštena sudbina Hrvatske, sada bismo bili u mračnom srpskom vilajetu, što Mihanović ilustrira situacijom nakon predstavljanja Zbora Narodne garde u svibnju 1991. kada su dični hrvatski političari poput Račana, Savke, Jakovčića, Gotovca i sličnih histerično zapomagali i osnovali komisiju koja je trebala osuditi taj čin kao avanturistički. Ili glede Tuđmanova bliskog okoliša, kada su Mesić i Manolić usred rata izvodili saborski puč koji je mogao Hrvatsku stajati glave, i kada su se pokolebali neki tadani vrlo istaknuti državni dužnosnici. Svladavanju te krize Mihanović posvećuje dosta prostora jer je i sam u njezinu slamanju sudjelovao na koncilijantan način po preporuci Tuđmana, a na sršetku te priče u kojoj su na strani pučista bili mnogi oporbeljaci kada su na njih bili krv, Mihanović je postao i predsjednik Hrvatskog državnog sabora. Poznato mu je naravno i podzemlje. Dok je zdravi nacionalni element, kako ga definira Mihanović, dakle dok su radnici i seljaci, kojih je bilo 80% u Hrvatskoj vojsci, branili Hrvatsku, dotle je podkupljiva pseudo-intelektualna, anacionalna bagaža tržila i trošila onih nekoliko milijuna dolara koje mi je Soroš dobacio da destabiliziraju Hrvatsku, a peta kolona je djelovala iz Kraljevskog instituta u Londonu, predvođena Cvićem, te skupina iz Rima koju je odlučno presjekao omiljeni kardinal Kuharić. Usred rata, podsjeća Mihanović, prodane duše smutljivci i smušenjaci, za ne baš sitan novac zagovaraju internacionalizaciju hrvatske kulture, njezinu deetnizaciju, znači eliminiranje nacionalnog elementa. Da je Tuđman bio diktator, kako mu podmetu, sve bi to bilo nemoguće. On je trpio, zgrožen i zaprepašten dolikom količinom mržnje i političkog diletantizma, pa i onda kada se lavina medijskih laži sručila i na njega osobno u povampirenom specijalnom ratu jugointegralista, orijunaških neofašista i polupismenih novinarskih zombija, kako ih Mihanović slikovito naziva. Čovjek ne može biti dovoljno oprezan kada bira svoje neprijatelje, ironično citira Mihanović Oskara Wildea. Opisujući i ilustrirajući tadanju Hrvatsku i Tuđmanovu situaciju, Mihanović ne skriva ni zamjerke predsjedniku države, ograđujući se da ne treba tražiti buhe u glavi lava, no ipak ne može prešutjeti nekoliko bitnih. Izbor suradnika, neprovođenje lustracije, barem nakon 1995. i dejtonsko odustajanje od Herceg Bosne, odnosno Hrvatske teritorijalne jedinice, to je Republika. No duboko poštuje Tuđmanovu čvrstinu da se Hrvatska nikada više ne veže u Srbiju i ostatak fatalne državne jugosfere. Njegovu vidovitost da bi i do toga moglo doći nakon što njega ne bude, kao i Tuđmanovo stajalište o Hrvatskoj u Europi, ne pod vlašću Europe, za Europsku uniju, ali ne kao njezin subkolonijalni dio. Upravo
Te dvije opasnosti hrvatska politika poslije Tuđmana ne samo da nije pokušala izbjeći, nego je bezočno radila u njihovu korist, što je Mihanoviću auftakt za velika poglavlja o političkoj gluposti, o povijesnoj nesvjesnosti, ali i beskrajnoj izdaji u kojoj su sudjelovali Mesić, Račan i Sanader, sa stožernom mračnom pričom o odnosu prema Haškom sudu i prepuštanju zapovjednika Hrvatske vojske jednom ne samo političkom, nego i očito protuhrvatskom ruglu međunarodnog prava na temelju optužnice u kojoj je i mrtvi Tuđman, u kojoj mrtvi Gojko Šušak, mrtvi vojskovođe Bobetko i Červenko, te naravno živi simbol hrvatskog vojnog trijumfa Ante Gotovina. I uz njega silni junak Markač koji je shvatio da Velebit nije samo sveta hrvatska planina. Uz ih Čermak, ali i svi hrvatski ljudi, znani i neznani. I na takvu optužnicu jedan Sanader nije imao veće primjedbe, što više, uputio se u lov na Gotovinu. Bio je to sumrak hrvatske politike i ujedno signal svim domoljubima da se moraju snažno vratiti na političku scenu, kako Hrvatska ne bi nestala u magli amoralne makijavelističke politike reformiranih nacionalista, koji sinkrono djeluju s reformiranim komunistima u cilju reformiranja Hrvatske države u pokrajinu Zapadnog Balkana. Na kraju knjige Mihanović saživa Tuđmanovu baštinu kao škrinju u kojoj se čuvaju jasna svijest o nacionalnoj slobodi, demokraciji i živom osjećaju vlastite državnosti, škrinju u kojoj je na središnjem mjestu ostvareni državni suverenitet, a na skrovitijem mjestu testament s porukom nekim budućim naraštajima da porade, ako Boga znaju, na opće hrvatskoj pomirbi, koja je njemu uspjela tek u kratkom trenutku, a zatim se raspršila u otrovnoj pjeni. Zlo neće imati posljednju riječ, ipak optimistično zaključuje Mihanović sagu o Tuđmanovoj baštini, što je lijepo i utješno, ali i nedovoljno ako se zlu ne suprotstavimo djelatno i odlučno upravo u Tuđmanovoj maniji. I posve na kraju preporuka od srca, ovu knjigu treba pročitati. Ne samo iz povijesno-političkih razloga, ne samo kao veličanstveno svjedočanstvo o vremenu kada je, kako veli Mihanović, neuništiva narodna energija još jednom dokazala da je Hrvatska vječno i egzistencijalno biće, nego i iz posve literarnih razloga jer je Mihanovićevo umijeće pisanja dostojno njegove teme i čini čast hrvatskom jeziku. Hvala.